Poštovani ljubitelji vedre geografije, evo nas u Parku prijateljstva, nedaleko od gimnazije Dobrnja. Objasnit ćemo danas jednu stvar koja je izuzetno interesantna, a to je orijentacija u geografskom prostoru. Pod pojmom orijentacije podrazumijevamo u stvari pronalaženje strana svijeta. Čuli ste svi za mogućnost nalaženja uz pomoć recimo mahovine, godova, zvijezde, sjevernjače, kompasa i sličnih stvari, ali vi uvijek imate jednu stvar blizu sebe koja vam može pomoći u toj orijentaciji, a to je ručni sat. Mi smo za vas ponijeli danas ovaj veliki sat, čisto onako radi kamere, ali vi ćete svakako to raditi u praksi sa svojim ručnim satom. Naime, malu kazaljku, takozvanu sataru, usmjerite ka suncu, vjerujte meni da se sada sunce nalazi tamo iza vaše kamere. Pola ugla između male kazaljke, usmjerene ka suncu i broja 12 na satu, pokazuje smjer juga. Dakle, još jednom, simetrala ugla između male kazaljke koju usmjerite ka suncu i broja 12 na satu pokazuje smjer juga. Dakle, jug nam je otprilike u smjeru igmana. Kada se zarotiram za 180 stepeni, ja ću u stvari imati smjer sjevera. Ako sam ja okrenut ka sjeveru, desna strana mi je, odnosno desna ruka istok, lijeva ruka mi pokazuje zapad, a iza mene svakako ranije spomenuti jug. I evo još jedna informacija za vas koji tražite kiblu, odnosno za muslimane praktičare. Ako znate gdje je sjever, svoj sat ručni okrenite ka, odnosno broj 12 ka sjeveru. Smjer pola 5 će vam pokazati smjer kible. Ili ako nemate sat, onda samo se usjeveljte ako znate gdje je sjever. Ovaj položaj ovdje, iza vašeg uha, pokazuje smjer kible. A ako baš tačno želite da odredite gdje je smjer kible, morate sačekati 28. maj ili 16. juli. Tada sunčevi zraci okomito padaju na meridijan Meke i za podne namaz, gdje god da ste na svijetu, imate smjer kible. Hvala vam što pratite Vedru geografiju.